gužva, gužva. Hvala što dolazim. Evo, hvala svim medijima što su se danas odazvali na ovu tiskovnu konferenciju. Malo ću vas izvijestiti oko same referentske inicijative i trenutka u kojem se nalazimo u smislu organizacije. Trenutno šaljemo svim samo lokalnim samoupravama zahtjeve za izdavanje lokacije za štandove. No ono zapravo zašto smo danas se okupili ovdje, to je sazvali tiskovnu konferenciju. Želimo i smatramo da bi trebali čuti i mišljenje predsjednika Republike Hrvatske oko uvođenja eura, odnosno zaštite hrvatske kune. Zoran Milanović je dobio legitimitet na predsjedničkim izborima. Njegov stav još uvijek nismo čuli, a ovo je ključna tema za budućnost političke i ekonomske budućnosti Republike Hrvatske i smatramo da on mora jasno i glasno izjasniti svoj stav oko eura, odnosno zadržavanje hrvatske kune, ali i o raspisivanju referenduma i, ja bih rekao, promocije veće demokracije u hrvatskom političkom i društvenom životu. Evo, prepustio bih riječ kolegama Zekanoviću i Marijanu Pavliću. Evo, hvala na odazivu. Kao što je rekao kolega Milanović Litre, koji je i predsjednik organizacijskog odbora Zaštitimo našu kunu, s obzirom da predsjednik države Zoran Milanović daje o svim ključnim temama svoj stav, mislimo da bi ovoj iznimno važnoj temi morao reći svoj stav i mi ga sa ovog mjesta pozivamo da glasno i jasno kaže svoj stav vezano uz namjeru raspisivanja referenduma. Je li on zato da se u Hrvatskoj narod očituje oko uvođenja nove novčane jedinice ili se slaže s ovim načinom kako danas radi i funkcionira vlada Andreja Plenkovića, lapsus koji možda nije slučajan. Dakle, ponovit ću, je li on zato da se radi na način kako radi Andrej Plenković ili je zato da se narod na referendumu očituje oko ukidanja monetarnog suvereniteta? A, kolega, sam rekla, predsjednik države je jedan od glavnih komentatora dnevno-političkih zbivanja i dužan je dati svoj stav glede promjene nacionalne valute, odnosno odlučuju li o tome hrvatski građani na referendumu ili odlučuju li pojedinci u svojim uredima u dogovoru sa briselskim moćnicima. Naime, puno banalnije teme predsjednik države komentira, a ovo je tema koja tišti sve hrvatske građane, koja se odnosi na sve hrvatske gospodarstvenike i na cjelokupni budući razvoj Republike Hrvatske. Hoćemo jasan i glasan stav i mišljenje predsjednika države o tome je li narod o tome odlučuje ili pak briselski moćnici. Hvala.